Hvala vam što ste ovdje. Vrijeme je dakle za drugi dio ovog našeg današnjeg druženja i konvencije kroz panel raspravu utjecaj korona krize na hrvatsko gospodarstvo i izvoz. Panelisti su u publici, dignut ćemo ih nešto kasnije na pozornicu, a prvo ćemo pogledati uvodnu prezentaciju koju je pripremio guverner Hrvatske narodne banke Boris Vujčić. Izvolite. Hvala lijepo, pozdravljam sve, drago mi je da sam ponovo na konvenciji izvoznika Hrvatske. Za danas sam pripremio nekakvih uvodnih 10-ak slajdova samo da probam opisati trenutnu situaciju, odnosno gdje smo po našem viđenju u HNB-u što se tiče ekonomskog ciklusa i pogotovo utjecaja na izvoz i uvoz. Ono što je sada očito je da zbog bržeg oporavka gospodarske aktivnosti nego što je to bilo očekivano na proljeće ove godine su i prognoze svih prognostičara, ovdje na lijevoj strani vidite prognoze takozvanog konsensus forecasta, bolje nego što su bile tada. Možete vidjeti da Hrvatska i euro područje otprilike prema trenutnim očekivanjima padaju otprilike isto, znači nešto iznad više od 8%, dok Sjedinjene Američke Države manje padaju, znači imaju manju recesiju od eurozone, a ono što je za nas važno da naši vanjsko-trgovinski partneri, kad njih gledamo, glavne vanjsko-trgovinske partnere, ponderirano isto tako imaju niži pad BDP-a očekivani nego što je to slučaj sa Hrvatskom i eurozonom ukupno. Isto tako možemo vidjeti na pokazateljima pouzdanja u europodručju i pouzdanja potrošača i pouzdanja industrije da nakon vrlo snažnog pada koji se dogodio tijekom lockdowna, znači na proljeće u Europi, je došlo do isto tako vrlo brzoga oporavka. Sada očekivanja, naravno ono nije na razinama na kojima je bilo prije krize, ali se praktički, vidite, na V način počelo oporavljati. Što se dogodilo u Hrvatskoj sa izvozom? Ako pogledamo realni izvoz robe u Hrvatskoj, onda možemo vidjeti da je on pao u biti relativno malo u odnosu na neka očekivanja. Imamo nekakav realni pad, znači deflacioniran cijenama i promjenama tečaja. Od cijena najviše na to utjecala cijena nafte, od nekakvih nešto više od 10%, dok u drugom kvartalu, naravno, u prvom kvartalu smo još uvijek imali pozitivan, znači rast izvoza u odnosu na prošlu godinu na godišnjoj razini, dok se kod usluga vidi vrlo snažan pad izvoza. Znači imamo u biti veliku podjelu u ekonomiji, znači vrlo atipičnu situaciju. Tipično nam kroz ekonomski ciklus se i usluge i robe znači ponašaju relativno slično. U ovom slučaju imamo čisti, što bi rekli, decoupling između tržišta roba i tržišta usluga, gdje je tržište usluga puno više pogođeno i tu vidite da je pad gotovo 70%, 2/3 pad za razliku od robnoga izvoza. Međutim, kad pogledamo Hrvatsku u usporedbi sa drugim zemljama, onda možemo vidjeti da prema podacima Eurostata Hrvatska je u biti u drugom tromjesečju imala najmanji pad izvoza roba od usporedivih zemalja, znači od ovih zemalja središnje i istočne Europe. Najveći je bio u Rumunjskoj, pa Slovačka i tako dalje. U Hrvatskoj je relativno, dakle, ograničen nominalno 15%. Robni uvoz je također vrlo snažno pao. Ako pogledamo dinamiku uvoza, onda vidimo da i ukupan uvoz i onaj očišćenost od energenata, jer obično gledamo taj uvoz sa i bez energenata, energenti mogu ga značajno promijeniti i trend ponekada vidimo da imamo pad od 25% otprilike, što je opet bilo za očekivati, međutim taj uvoz je čak pao nešto manje od onoga što smo mi očekivali u našoj proljetnoj projekciji. Ako pogledamo doprinose tim godišnjim stopama promjene, vidimo da su oni dosta diversificirani, znači od energenata, kapitalnih proizvoda, radno intenzivnih proizvoda i tako dalje, sve snažno pada uvoz. On pada naravno i zbog smanjenja kontrakcije osobne potrošnje i zbog kontrakcije gospodarske aktivnosti
zbog uvoza intermedijarnih dobara. Što se turizma tiče, znači on je onaj sektor koji je najviše pogođen očekivano, koji je najosjetljiviji na epidemiološke mjere svih vrsta. Ipak taj turizam je bolji recimo od onoga našega temeljnog očekivanja koje smo imali u projekciji iz proljeća. Znači naše temeljno očekivanje, osnovna projekcija je bila pad turizma od 70%, pesimistična 90%, optimistična 50%. Ako gledamo recimo noćenja stranih gostiju, ovdje imate podatke za kolovoz, još nemate za srpanj, još nemate za kolovoz, vidite da je taj pad bio u srpnju recimo 42%, slično je bilo i u kolovozu, prvi 20 dana je bilo vrlo dobro, onda kad smo došli na crvenu listu je naglo počelo to padati, tako da od postsezone ne možemo nešto puno očekivati. Kumulativni pad noćenja do sada je nekakvih nešto više od 50% do sadašnjega trenutka. Međutim, ako gledamo ove podatke MUP-a o ulascima stranih putnika u posljednjih 7 dana cestovnim prijevozom, onda vidimo da ti podaci pokazuju veći pad. Ti se podaci isto tako koriste u kompilaciji BDP-a, zato ste dobili djelomično vjerojatno i u drugom kvartalu onakav pad BDP-a kakav je prikazan. Ja vjerujem da je bio i nešto manji. O čemu se radi? Ovi prolasci automobila podrazumijevaju, ulasci automobila podrazumijevaju i prolaske ljudi kroz Hrvatsku, ovi one day putnici takozvani, i komjutanje sa Bosnom i Hercegovinom, Srbijom. To je sve praktički bilo nestalo i to je u biti više palo nego što su pali sami dolasci turista. Tako da o tome moramo voditi računa. Recimo ja obično gledam kao pomoćni pokazatelj koji ja mislim da je i najpouzdaniji, odnosno uvjeren sam da je najpouzdaniji, iako ne obuhvaća ukupnu turističku potrošnju po stranim karticama. Korištenje stranih kartica, to znači ne samo kad dođete pa nešto platite s njom, nego ako dođete na ATM, povučete novce, znači sva strana plastika se može vidjeti vrlo brzo kakva je potrošnja i može se vidjeti po zemljama, jel? Svaka kartica ima svoj prefiks i tu možemo vidjeti da je potrošnja za sada u tom pogledu negdje između našeg osnovnog scenarija i optimistična, znači pada od 70 i 50%. Ja mislim da ćemo tu i završiti zbog toga što nam se, iako su noćenja dosta dobra, promijenila struktura gostiju, najviše su pali dolasci avionima, to su turisti koji u prosjeku troše više nego ovi koji dolaze autima i promijenila se struktura gostiju po destinaciji iz koje dolaze, znači oni takozvani overseas turisti obično troše više od ovih iz bližih zemalja. Što se tiče industrije i građevinarstva, tu je situacija, ja bih rekao u ovom trenutku, vrlo dobra. Industrijska proizvodnja se u potpunosti oporavila već, znači vrlo jasan V-shape recovery u kojem smo već sada na razini industrijske proizvodnje na kojoj smo bili prije krize, dok je građevinarstvo praktički na toj razini. Znači, kod industrije građevinarstva oporavak je bio vrlo brz i situacija je puno bolja nego u uslužnoj djelatnosti, znači hoteljerstvu, restoranskim uslugama i donekle trgovini. Ono što smo vidjeli u drugom kvartalu da je naš pad hrvatske industrijske proizvodnje bio nešto veći nego u drugim zemljama, u prosjeku, ali je u prvom kvartalu bio najbolji i sad se u trećem kvartalu opet hrvatska industrijska proizvodnja vrlo brzo oporavlja, ali to je slučaj i u drugim zemljama. Ukupna gospodarska aktivnost sukladno ovim pokazateljima, naravno prema očekivanju ima najsnažniji pad u drugom kvartalu, zato ja naglašavam da ta priča da dolazi nekakva grozna jesen mi nije jasna od kuda. Mislim, šta može biti gore od lockdowna. Znači, najgori dio kad smo zaustavili sami ekonomiju je očito prošao, jel? I nakon njega očekujemo isto tako snažnu kontrakciju u trećem kvartalu, ali manje nego u drugom kvartalu. Zašto je ekonomija otvorena? Ono što će
dovesti do snažnijeg pada BDP-a je činjenica upravo ovoga manjega turističkog prihoda nego što je bio 2019. godine, a treći kvartal je inače kvartal koji nosi najviše BDP-a u ekonomiji, upravo opet zbog turizma. Ostale, ako gledate na desnome ovome grafu, ovdje možete vidjeti bruto dodanu vrijednost. U principu u ovoj situaciji bruto dodana vrijednost vam bolje reflektira kretanje u gospodarstvu nego bruto domaći proizvod. Zašto? Zato što smo imali u drugom kvartalu velik broj subvencija, znači potpora, i značajan broj odgađanja poreznih obveza. Znači i potpore i znači odgađanje plaćanja poreza vam statistički smanjuju BDP. Tako da vam PDV u biti bolje održava stvarno kretanje gospodarstva i tu na desnom grafu možete vidjeti da je on pao u drugom kvartalu 12%. Opet vidite kako je ekonomija postala, po prvi put nikad nismo imali ništa slično tome, gdje se ekonomija razdvojila na jedan dio koji je izuzetno pogođen i drugi koji je puno manje pogođen. Opet najviše pogođen je trgovina, ugostiteljstvo, prehrana, ostale usluge opet, dok recimo imate sektore poput građevinarstva, IT industrije, javne uprave u kojima je BDP čak rastao u ovom drugome kvartalu i neke ove industrije i tako dalje koje su puno manje pogođene. Što se događa na financijskom tržištu i s tim ću završiti. Znate da je HNB vodio vrlo agresivnu monetarnu politiku u drugome kvartalu, do toga da smo imali najveći otkup državnih vrijednosnih papira od svih zemalja koje ne tiskaju rezervne valute, znači Fed, ECB, Bank of Japan. Mi smo od svih ovih ostalih imali toliko agresivnu tu monetarnu politiku da smo de facto održali strukturni višak likvidnosti u Hrvatskoj na razini eurozone bez obzira na bitno drukčiji monetary policy setup u kojem mi funkcioniramo. Tako da sada, kao što vidite, imamo 40 milijardi kuna strukturnog viška likvidnosti, a uspjeli smo paralelno sa time, nakon onih snažnih deviznih intervencija od 2,8 milijardi eura, na početku trećeg kvartala obnoviti međunarodne pričuve, tako da su sad međunarodne pričuve u biti manje svega milijardu eura od one koje su bile na kraju 2019. godine, s tim da uz to još imamo dodatni swap line sa Europskom centralnom bankom od 2 milijarde eura, što znači da efektivno za potrebu intervencije imamo više novaca nego što smo imali prije krize i tržišta su vrlo dobro svjesna toga, tako da ovaj tečaj s kojim smo ušli u tečajni mehanizam koji je i po ocjeni Europske središnje banke i po ocjeni HNB-a fundamentalno ravnotežan tečaj za Hrvatsku, ćemo bez problema održavati sve do ulaska u samu eurozonu. Što je tako monetarna politika donijela na financijskom tržištu? Ako gledamo uvjete financiranja, s jedne strane, zbog globalne kreacije velike likvidnosti, kreditne premije osiguranja od kreditnog rizika, takozvani CDS spread, se za većinu zemalja, pa i tako i Hrvatsku, nije bitno promijenio u odnosu na ono gdje je bilo 2019. Imate zemlje poput Italije, Rumunjske i tako dalje gdje je značajnije skočio, a u samoj Hrvatskoj su troškovi financiranja u biti došli na još niže razine nego što su bili prije krize, tako da smo bez obzira na krizu praktički sad u situaciju gdje su troškovi financiranja na povijesnim minimumima. Bilo da se radi o kreditiranju poduzeća ili potrošača ili države. I kao zaključak, dakle, imamo u ovom trenutku u odnosu na proljeće blago poboljšanje očekivanja gospodarskih i u Hrvatskoj i u svijetu zbog bržega oporavka nego što smo tada vidjeli. Vidjeli smo da u ovim nekim sektorima imamo jasan V oporavak. Imat ćemo vrlo duboku, vrlo snažnu recesiju, a snažniju nego ono što smo imali 2009. godine. Međutim, bit će kratkotrajna, za razliku od one koja je trajala 6 godina. Recesija je, ovaj tip recesije je za razliku od drugih recesija podijelio ekonomiju na dva dijela, jedan koji je
vrlo snažno pogođen i drugi koji je pogođen, ali puno manje i to je recimo atipično za gospodarska kretanja i za ovu recesiju. Jasno je zbog čega se to dogodilo. Sezona turistička, too early to say, ali ono što bi ja sad rekao je da ćemo biti negdje između osobnog i optimističnog scenarija. Hvala lijepo. Hvala lijepo guverneru na ovom uvodu. Molim vas, sjedite u sredinu. Smjestite se. Slijedi dakle panel rasprave. Ja pozivam i ostale paneliste da mi se pridruže. Prvo našeg domaćina, Darinka Bagu, predsjednika Hrvatskih izvoznika. Potom ministra gospodarstva i održivog razvoja Tomislava Ćorića. Pozivam predsjednika Savjeta za gospodarstvo SDP-a, profesora na Ekonomskom fakultetu Josipa Ticu. I pozivam Marinka Došena, predsjednika uprave AD Plastika, glavnog laureata danas, koji će nam govoriti iz perspektive izvoza što konkretno treba izvoznicima, a na Skype vezi je u ovom trenutku profesorica Marijana Ivanov, predsjednica stručnog ocjenjivačkog suda nagrada Zlatni ključ i profesorica na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Čujemo li se, profesorica Ivanov? Dobar dan. Dobar dan, čujemo se. Odlično. Pratili ste dakle ovu prezentaciju guvernera Vujčića. Rekao je u stvari da dosta optimistično je nastupio, ako sam ja to dobro shvatio, da nas očekuje oporavak u obliku slova V. I sad kad se ja sjetim one davne krize, uvjetno rečeno, 2008. ta je imala dvostruko dno, jel tako? Ta je imala duplo V, pa smo propadali. Taman kad misliš da si malo došao do zraka, onda padneš još dublje. Da ne bi nama ovdje još jedno V uslijedilo, a, guverneru? Ne. Možete ponoviti, nisam sad čula. Evo, samo što čujemo guvernera, onda postavljam pitanje i vama, profesorice. Samo sekundu. Da, nisam rekao da će biti oporavak cijele ekonomije V. On će biti, u biti, ako mogu... Samo prema... Evo, pokazat ću ovdje. Dobro, ajde da vidimo još jedan put. Imamo ovdje nekoliko vrsta ovih... Vratit ćemo, dakle, taj slajd na ekran. Dobro, ako možemo staviti. Znači imamo ovu V, gdje se vraćamo odmah na krivulju. Imamo ove različite swoosh, Z, imamo cijeli alfabet SUP ovdje. Ono što će se kod nas vjerojatno dogoditi je da ćemo imati više ovaj swoosh shape, gdje će ići dole i onda će se polako dio oporaviti. Zašto? Zato jer imamo V kod industrije građevinarstva, ali usluge nemamo V. I onda će više izgledati kao ovaj swoosh shape, što znači u biti da imamo relativno brzi oporavak, ali taj oporavak dovodi de facto cijelu ekonomiju na nižu razinu BDP-a nego što bi bilo da nije bilo pandemije. Znači, vi kad izgubite jedan po 10% BDP-a, bez obzira na oporavak će nam doći po našim prognozama tek za 2 godine. Znači, mi još 2021. nećemo biti na razini iz 2019. tek ćemo 2022. doći na tu razinu. Što znači da ste vi permanentno izgubili dio BDP-a, međutim, stope rasta će se oporaviti brzo. Profesorice Ivanov, vjerujem da ste čuli i ovo pojašnjenje, ovaj komentar. Što vi kažete na to? Jeste li vi optimistični i koliko će nam trebati da se vratimo na pred-korona razdoblje? Pa ja sam iz početka bila optimistična onda kad su svi bili totalno pesimistični, a očito sam malo drugačiji od ostalih. Trenutno sam ja više pesimistična nego što su drugi optimistični. Mislim da se nećemo baš tako lako i brzo vratiti. Bojim se da će jednostavno na globalnoj razini pandemija ostaviti puno dublje efekte. Tako da povratak 2022. na predkriznu razinu o tom potom. Ali u svakom slučaju situacija će se s vremenom poboljšati. Međutim, mi zaboravljamo da će pandemija ipak promijeniti svijet, da se cjepivo neće tako brzo pojaviti u upotrebi, da će neke nove djelatnosti ekspandirati, a neke će doslovno gubiti svoje mjesto na tržištu, pa tako se govori o nekakvom oporavku u obliku K, znači jedni gore, drugi debelo dole. Ono što bi ja komentirala vezano uz guvernerovu prezentaciju, jasno da mi je drago da HNB poboljša očekivanja, treba širiti optimizam i kad guverner to kaže, onda nam je svima lakše. Isto tako što se tiče izvoza, svi smo sretni da taj pad kod roba nije bio toliko veliki kao što smo se pribojavali, ali nemojmo zaboraviti da podaci su uvijek nešto što treba uzeti sa određenom dozom opreza,
nama se izvoz rudarstva i vađenja 7 puta povećao u prvoj polovici 2022. u odnosu na prvu polovicu 2019. Da toga nije bilo, pad izvoza bio bi puno veći. Kod prerađivačke industrije je zapravo puno veći, ona je puno više pogođena i to upravo u onim segmentima gdje smo mi visoko osjetljivi i već i do sada po pitanju izvoza, od odjeće, obuće, drva, odnosno ovih takozvanih radno intenzivnih aktivnosti. Kapitalna dobra će se vjerojatno oporavljati brže i praktično i globalni podaci pokazuju da i tržište nekretnina i kapitalna dobra i roba široke potrošnje, automobili, da se sve to zapravo oporavlja, ali globalni recimo indeks menadžera nabave kaže i da je 8. mjesec bio vrhunac oporavka, naime više brzina oporavka nije tako prisutna u svim sektorima kao što je recimo bila u 7. mjesecu. Mi smo se sad fokusirali na podatke za 7. mjesec. 8. mjesec je dobar, sve ide na bolje, ali kažem više, taj oporavak nema tu dinamiku kao prije, a jesen nam je svima prilično neizvjesna. Hvala vam lijepo za sada. Gospodine Došen, vi ste imali isto optimistični govor sada kad ste primali nagradu. Je li to zbog trenutka ili stvarno vjerujete u to što govorite? Vjerujete u to da dolaze bolje vremena, da planirate i dalji rast? Znamo koliko je automobilska industrija pogođena u ovoj krizi. Pa utjecaj automobilske industrije na tržištima na kojih smo mi prisutni na gospodarstvo tih zemalja je ogroman. I mi možemo samo na osnovu nekakvih konkretnih pokazatelja govoriti. Znači, 3. i 4. mjesec su naši kupci proizvođači automobila zaustavili svoje proizvodnje i onda su prema projekcijama u 5. mjesecu lagano krenuli s ramp-upom i planovi koje daju od 5. mjeseca ostvaruju. Znači, ide na bolje. Apsolutno. Znači, najveći gubitak nam je bio taj lockdown kada je sve stajalo, a ovo sve radimo na manjem kapacitetu, prilagodili smo se i ja očekujem da će sljedeća godina dati jedan bolji oporavak nego ovog sada. Vi radite u koliko zemalja ono? Imamo tvornice u 5 zemalja, a izvozimo u preko 25 zemalja naše proizvode. I sad ne znam, da morate donijeti neku tešku menadžersku odluku o tome da morate otpustiti 100 radnika. Gdje ćete prvo otpuštati? To isključivo ovisi o realizaciji ugovora koji imamo sklopljeni. Ono što je važno za reći, sva pamet... Htio sam da mi kažete Hrvatska će doći na red zadnje. Ne. Znači, sva pamet poslovanja naše grupe se nalazi u Hrvatskoj. Znači, naše tvornice u Rumunjskoj, Srbiji, Mađarskoj, Rusiji samo realiziraju u serijskoj proizvodnji nešto što razvijamo i radimo u Hrvatskoj. Naravno da pad gospodarske aktivnosti može imati neke refleksije, ali za sada mi takvih planova nemamo. Ministre, slušao sam vašeg kolegu, potpredsjednika Marića, koji stalno isto govori dosta tih crnih zlogukih prognoza i vi ste uostalom to u dnevniku HTV-a rekli, kad u nedjelju. Dakle, koliko je važno taj psihološki efekt i koliko on ima utjecaja na dublji pad ili na kraju krajeva i podizanje gospodarstva? Pa neizmjerno je bitan zapravo behavioralne financije, behavioralna ekonomija zasebna je grana izučavanja upravo utjecaja psihologije na ukupnu ekonomsku aktivnost. I postoji bezbroj primjera u svijetu kada je zapravo upravo predskazivanje, odnosno projiciranje negativnih ekonomskih kretanja, bilo inflacije ili nekih drugih, perpetuiralo odlazak u negativnom smjeru. I upravo je to i razlog zbog čega smo, evo ja osobno u proteklih nekoliko mjeseci inzistiram na tome da upravo perspektivi hrvatskog gospodarstva, koja je u konačnici i dokazana u proteklih nekoliko godina u razdoblju 2016-2019, pristupimo na jedan optimističan način. Dakle, varijanta u kojoj kažemo da će sve biti crno i da zapravo nas očekuje 400.000 nezaposlenih ove jeseni, a imali ste primjere genijalaca koji su to projicirali u hrvatskom medijskom prostoru. Koji genijalci? Možete pogledati emisije pa ćete vidjeti o kome se radi. Dakle, to je varijanta u kojoj zapravo svi oni koji u ovom trenutku standardno zarađuju, odnosno zarađuju prosječnu hrvatsku plaću, u trenutku kada očekuju takvu varijantu, odnosno takav rast nezaposlenosti, naravno, psihološki učinak je taj da manje troše, više štede i čekaju ta crna vremena. Kako se to odražava na bruto domaći proizvod? Tako da manje investiraju, manje
manja je osobna potrošnja, vi zapravo utječete na smanjenje BDP-a i upravo proizvodite nezaposlenost o kojoj netko nešto imao priliku za reći. Dakle, upravo iz tog razloga pozitivan stav, naravno realno pozitivan stav, o hrvatskoj ekonomskoj budućnosti glavnih dionika u medijskom, odnosno stručnom prostoru je nešto što doista pretpostavlja i kretanje u tom smjeru. Naravno da opravdana kritika nikad ne smije izostati. Međutim, ukoliko, kažem još jednom, komuniciramo u okolnostima u kojima smo odradili relativno dobru turističku sezonu, spriječili ogroman rast nezaposlenosti uslijed pada BDP-a kako su imale neke druge zemlje, američka koja je super fleksibilna je preživjela Golgotu u posljednjih nekoliko mjeseci. Ukoliko smo to sve učinili i u ovom trenutku na raspolaganju nam je na raspolaganju su nam 22 milijarde eura iz europskih fondova, ne u ovom trenutku, nego u sljedećih 7-8 godina za realizaciju. Dakle, mi jednostavno tu perspektivu moramo vidjeti. Naravno i učiniti sve da država bude što efikasnije i da omogući da se ta sredstva usmjere u nekom pravom smjeru. Gospodine Tica, jeste li vi zloguki prorok ili realist, kako bi vi sebe nazvali, i što vi očekujete? Hoće li biti ovih 400.000 otkaza smanjenih radnih mjesta? Dobro, još od početka ono što sam govorio je da, ja mislim da ste čak i vi bili domaćini u toj emisiji na Otvorenom, da je ključna stvar omogućiti ljudima da formiraju očekivanja. I što su ta očekivanja pozitivnija, da će u pravilu onda investicije i potrošnja biti veća, samim tim i proizvodnja. Još sam davno govorio u pravilu u tom kontekstu da je izuzetno važno shvatiti da postoji čitav niz proizvoda. To u onom trenutku kad smo svi pričali o rezovima, o takozvanim bolnim reformama koje kod nas uvijek interpretiraju kao rezovi, jer ako ljudima smanjujete očekivani dohodak ili ako im stavljate crnu prognozu pred oči, onda u pravilu oni odgađaju kupnju apsolutno svega za što im treba i budući dohodak. Znači, to su trajna potrošačka dobra, automobili, stanovi, a onda se taj negativni šok seli kroz cijelo gospodarstvo. Ovo što je guverner rekao, isto se slažem, dakle, mi smo imali neki pad od 15% u drugom kvartalu, u prvom kvartalu je bilo oko 0. Čak i kad gledate tako, mi smo sad na pola godine, kad gledate, uzmete prosjek, možda treba ponderirati, ali mi smo negdje 7 do 8% pada. Kako će biti na kraju godine? Što vi predviđate? Pa ako ne bude pogoršanja u epidemiološkom smislu, ako uspijemo održati ove trendove, ja vjerujem da ćemo biti bolji nego što je sad prvo polugodište. Što ste svi oprezni i guverner je rekao negdje između optimističnog očekivanja sezona i pesimističnog. Ne osnovno. Dobro. Osnovno. Što to znači? To znači 40%? Pesimistični je već gotov. To je za turizam bilo 40% samo. ovoga turizma ostvareno, to očekujete? 40%. Gospodine Bago, jeste vi optimisti ili vi ste u stvari uvijek optimisti, jel da? Uvijek. I sad ste optimisti. Ne možete biti izvoznik i biti pesimist. Dobro. Što vi očekujete? I jesu li vladine mjere dovoljne? Jesu li do sad bile dovoljne? Pa dosadašnje vladine mjere su pokazale da su bile donešene na vrijeme, da su bile osmišljene, da je u njima bilo dosta rizika, ali prepoznatog rizika, ne rizika koji se pojavio iznenada, dakle pa da vladu uhvati panika, i svjesni toga da te mjere nekima pomažu, a nekima u tom trenutku ne pomažu, ali da ti kojima ne pomažu nisu u tako kritičnoj situaciji da to ne mogu podnijeti. Dakle, poslovno gledano, u situaciji u kojoj se vlada našla, to je optimalno ponašanje vlade. Jasno je da ćete uvijek naći u takvoj situaciji određeni broj ljudi koji su nezadovoljni, pa čak i onih koji su duboko nezadovoljni i opravdano, ali taj broj je vrlo, vrlo mal, odnosno minimiziran. Ono što nama predstoji, dakle, prvo, ako može, jedna digresija. Mi kad smo razgovarali o tome kad ćemo organizirati konvenciju, prvo što je bilo u pitanju da li ćemo organizirati ili ne. Moj je stav bio da ukoliko želimo pokazati da smo izvoznici, da moramo u svim mogućim uvjetima raditi, snalaziti se i da moramo putovati, mi moramo biti u stanju u Hrvatskoj organizirati konvenciju. I svi su se složili. Sljedeće je bilo kad tu konvenciju treba organizirati. Nama je bilo jasno da će vlada ući u rizik,
preko ljeta da maksimira prihode od turizma. Ali isto tako nam je bilo jasno da će vlada sve napraviti da djeca krenu u školu. Za studente još toliko i nije bitno, ali za djeca krenu u školu, to je vrlo važno. Važno je zato što roditelji djece male su oni između 25 i 40 godina, dakle to su najdinamičniji dio hrvatskog gospodarstva i hrvatskog društva i oni na neki način javno mnijenje definiraju. Dakle, u tom periodu nikako nije bilo dobro organizirati konvenciju preko ljeta, ali dugo nakon početka školske godine isto tako jača rizik povećanja virusa. Prema tom, mi smo se opredijelili doslovno u ovom tjednu. Dakle, to je bila naša logika. Hoću reći, sve što čovjek može raditi, samo mora dobro promišljati i mora paziti na sve probleme koji se mogu pojaviti i tako funkcionirati. Dakle, ono što nas čeka u budućnosti, jedanput je ova priča o razvoju COVID-a. Ja sam optimističan što se krize, pandemije tiče. Dakle, plesat će se sa medvjedom koji se zove COVID-19 do trenutka dok ne dođe cjepivo i kad dođe cjepivo to će na neki način postati naša prošlost. Međutim, ono što je važno, što se ovdje ne razgovara, vrlo malo u Hrvatskoj, da oni koji donose odluke o investicijama i donose odluke o globalnom razvoju su postali svjesni lomljivosti, odnosno krhkosti društva na kojem se sve bazira i radit će takve algoritme i razvoj proizvoda koji će na neki način osigurati žilavost tog društva da ovakve događaje i ovakvi neplanirani incidenti ne pogode cijeli svijet i društvo kao tako. U tom kontekstu sam imao potrebu govoriti o tome da najviđenija sveučilišta, najpoznatija sveučilišta razmišljaju u ovom trenutku u kojem pravcu treba ići. Dakle, imamo situaciju da je recimo RAND institut koji je jedan od vodećih think tankova u Americi promišlja kako sve procese ove koji postoje staviti u model i da se nastavi, imaju algoritme, da se nastavi u tom pravcu funkcionirati. Dakle, za Hrvatsku je vrlo problematično i problem je u kom će pravcu se razvijati Europska zajednica, da li ćemo mi imati odgovarajuće proizvode za ono što će nam se iznenada dogovoriti. Ako mogu još samo 2 rečenice kao primjer uzeti. Svojevremeno, prije 10-12 godina, jedna velika kompanija je krenula sa izgradnjom tvornice za proizvodnju CD-ova. Oni su izračunali kolika će stopa rasta potrebe CD-ova biti i napravili su tvornicu za 1,2 milijarde komada. I u trenutku kad je tvornica puštana u pogon, dakle, ona je pokrivala cjelokupnu svjetsku, svojim kapacitetom, cjelokupnu svjetsku proizvodnju CD-ova. I tvornica je puštena u pogon, nakon 4 mjeseca je zatvorena, jer je u međuvremenu jedan događaj koji je potpuno promakao njihovoj percepciji, koji se zove USB, se pojavio i strelovitom brzinom, oni su ga podcijenili, strelovitom brzinom je krenuo i ta tvornica koja je koštala $800 milijuna je zatvorena. Dakle, mi o tome moramo promišljati da nam se takva iznenađenja ne dese. Jasno je da ima grana gdje se to neće desiti, recimo drvna industrija. Drvnoj industriji takvih promjena neće biti. Ali zapamtite, zato sam i govorio oko poljoprivrede, u poljoprivredi bi se mogla takve iznenađenja dešavati. Evo, čuli smo slikoviti primjer. Svi ste pozvani sudjelovati u ovoj raspravi, bit će dovoljno dignete ruku, ja ću vam prići i nakon toga možete postaviti svoje pitanje ili dati svoj komentar, samo ga adresirajte našim panelistima. Imam dovoljno duge ruke da imamo dosta dobar higijensko-epidemiološki razmak. Guverneru, kako su se banke ponašale tijekom krize? Jesu li bile dovoljna podrška u monetarnoj politici tijekom korona epidemije i
Je li uzaludno sijati likvidnost banaka ako iz te likvidnosti ne rastu krediti? Banke su u ovoj krizi, recimo za razliku od prošle, prošla kriza se zvala velika financijska kriza zato je potekla iz financijskog sektora, iz banaka. One su uzrokovale krizu. U ovom slučaju to nije slučaj. U ovoj krizi banke su više dio rješenja nego samoga problema. One su vrlo solidne, mislim dobro kapitalizirane, stabilne, likvidne, tako da nemamo i nećemo imati problema sa njima. Osigurale su na početku krize moratorije, mi smo osigurali neke uvjete da oni regulatorno mogu uvesti moratorije, što je bila ispravna odluka u tom trenutku i dalje ispravna odluka, pogotovo za dio sektora tipa turizma koji su imaju vrlo sezonalni. Međutim, od banaka se ne može očekivati da, ja mislim, kreditiraju ono što se ne može kreditirati gdje ne vjeruju da će im neko vratiti novce. U ovom trenutku, bez obzira što su kamatne stope niske, odnosno one su na povijesno najnižim razinama, kao što sam rekao, uvjeti kreditiranja su zaoštreni. Znači, uvjeti za dobivanje kredita tijekom krize uvijek se zaoštravaju. I onda imate dve stvari. Jedno je da vam se zaoštravaju uvjeti davanja kredita, drugo je da pada potražnja za kreditima. Odnosno, potražnja za kreditima je bila visoka na početku krize, govorimo o 3. i 4. mjesecu, onda smo imali vrlo visoku kreditnu ekspanziju banaka. To se firme nakrcavale sa likvidnošću, ne znajući šta ih čeka sutra. I onda su svi radili nekakav likvidnosti war chest. Šta vidimo sada? Vidimo da potražnja za kreditima je i dalje, za investicijskim kreditima praktički nikakva. Znači, niko ne investira u ovoj situaciji kad imate ekses kapacitete i dalje je, znači, ekonomska aktivnost relativno neizvjesna. Ono što se događa onda je da rastu nam depoziti u bankama i građanstva i firme. Znači, firme dižu depozite u bankama i ne vraćaju kredite za likvidnost. Govorimo o prosjeku. Jel? Znači, ljudi i dalje uzimaju likvidnost, držaju i gledaju šta će se događati prije nego što odluče da je situacija ok, da mogu to vratiti ili da mogu ići onda u novi investicijski ciklus. To ćemo morati pričekati. To se neće događati ove godine, nadam se da će se to događati. Vidimo da imamo već dvije reakcije. Čini mi se da se i ministar smješkao na ovo kada ste opisali banke kao good guys, a i gospodin Bago. Pa dajte da pitamo izvoznike, kako je doći do kredita? Može li se? Je sve u redu, a? Šta je, niko se ne javlja. Hoće ja ovaj ruski model dobrovoljaca. Ajmo, vidim tamo Ivić Pašalić mi se smješka, ajmo do njega. Gospodine Pašaliću, jel se može danas dobiti kredit po nekoj dobroj kamatnoj stopi? Kako to ide u praksi? A ja vam držim mikrofon. Pa mi smo, kao što je rekao guverner na početku krize, krcali likvidnost da nismo znali šta će se dogoditi i to nije bio, dakle, lako smo to riješili s našom poslovnom bankom, ali kasnije su sve banke digle ručno. Koliko ja znam od kolega iz industrije, vrlo teško je, neću reći doći do kredita, nego po normalnim uvjetima dobiti kredit za neko investiranje, tako da ono što ja znam, vrlo je restriktivno. A ovaj vaš drvni biznis, kako to ide? Pa ide vrlo solidno. Dobro, hvala vam lijepa. Ministre, što vi kažete na ovo? Pa, ja sam postao ministar tek prije mjesec dana, tako da nisam nešto značajnije analizirao stanje u sektoru. Činjenica da su u trenutku kada je državi bila potrebna silna likvidnost, a govorimo o prvom polugodištu ove godine, banke, ali i ostale financijske institucije uskočili, Hrvatska narodna banka zapravo tu odradila onu, ja bih rekao, u radikalnom smjeru ulogu posljednjeg utočišta je nešto što je utjecalo na stabilizaciju cjelokupnog financijskog i onda posljedično i ekonomskog sustava i to je nešto što se apsolutno može pohvaliti. Vidimo da su već nadoknadili rezerve koje su pustili. Tako da Hrvatska narodna banka tu pristupa vrlo konzervativno i ja mislim da je to vrlo često i bio na neki način i dodatni element i kod procjene kreditnog rejtinga Republike Hrvatske koji je prevagnuo, odnosno znao prevagnuti na pozitivnu stranu. Siguran sam da će guverner može reći više na tu temu. Ono što Hrvatskoj treba u narednom razdoblju, ja se ne bih vraćao u prošlost, niti se referirao na ovo što ste čuli, je zapravo treba nam nešto liberalniji pogled na perspektivu hrvatske ekonomije, posebice njezinog proizvodnog sektora, od strane bankarskih institucija.
odnosno kreditnih institucija općenito. Zbog čega je to tako? Zato što zapravo jedino na taj način uz nešto agresivniju ulogu i Hrvatske banke za obnovu i razvoj i HAMAG-a možemo učiniti ono što nam je nužno potrebno, a to je u relativno kratkom vremenskom razdoblju podići domaće proizvodne kapacitete i utjecati na proizvodnost, odnosno na konkurentnost domaćeg gospodarstva. I na taj način obrnuti trendove u vanjsko-trgovinskoj bilanci, odnosno u podbilanci roba. I to je, barem iz moje perspektive, jedini način. Naravno da tu država mora odigrati svoj dio priče, odnosno svoj dio uloge. Nedavno smo bili na jednom skupu, da zapravo prije nekoliko dana konferencija tržišta novca je otvorila isto ovu perspektivu, ista pitanja. Ja sam uvjeren u to da je za ovu igru, odnosno za taj ples kao i za tango što je potrebno dvoje, ovdje je potrebno nešto više igrača. Dakle, to mora biti i domaći financijski sektor, to moraju biti od države potpomognute institucije, govorimo o HAMAG-u i HABOR-u i to mora biti država, naravno uz pretpostavku da poduzetnici su oni koji svojim idejama i projektima, odnosno projektnim zadacima mogu parirati inozemnoj konkurenciji. Gospodin Bago je rekao da je to ples s medvjedom, ne znam koji je u toj kombinaciji medom. Što vi kažete, gospodine Bago? COVID. Sve ovo što je rečeno je točno, međutim, to treba gledati sa jedne druge strane, a ta strana se zove rizik. Dakle, ajmo napraviti gradaciju rizika u biznisu. Najmanji rizik su banke. Dakle, banke moraju biti toliko stabilne da na sebe preuzimaju najmanji rizik. A Hrvatska narodna banka još gore iznad njih. Prema tom još manje bi trebala ulaziti u rizike, a za pohvalu je ovo što su napravili, ova intervencija njihova, jer je to stvarno bilo nasušno potrebno i to je istinski stabiliziralo. Ne vjerujem svojim ušima. Dakle, vi hvalite Hrvatsku narodnu banku. Pa eto, to izgleda je mene COVID. Ali ne priča o tečaju. Ne priča o tečaju, gospodine. Ali, ne govorim o tečaju i ne govorim o nečem drugom. Sad je tu spominjano da postoji velika likvidnost. I pitanje je bilo zašto je velika likvidnost? Pa normalno da je velika likvidnost. Pa banke nisu humanitarne udruge. Banke funkcioniraju po modelu da plasiraju sredstva u izvjesne projekte. Danas je velika neizvjesnost. Ono što hrvatskom gospodarstvu i društvu u cjelini, financijskom sektoru fali su fondovi visokog rizika, venture capital fondovi. Dakle, u trenutku kad nastaju ove situacije, dakle, game changeri se pojavljuju, propadaju standardne, rutinske firme, neke nove naglo rastu, tu se pojavljuju fondovi visokog rizika koji u to ulažu. Dobar dio tih fondova ne uspije, ali onaj koji uspije, oni ostvaruju planetarne uspjehe, planetarnu dobit. I ta dobit se onda prenese i ta dobit postaje onaj motor, pokretač cijelog društva. To vam je otprilike kad uzmete usporedbu automobil i brod. Dakle, brod ide 25 milja na sat. I on u 24 sata pređe otprilike 600 milja. I on to radi dan za danom, 15 dana. I ako je sve u redu, ako je brodu dostupno, on će doći na taj način. Vi imate vozilo, automobil, koji morate preći 1000 km svaki dan. To jedan vozač ne može raditi dan za dan. Mora i spavati i tak dalje i tak dalje. Dakle, automobil se susreće sa mnogo problema i to je neka vrsta venture capital fonda. Dakle, banke su naši brodovi, u ovom času one nemaju tereta, nemaju šta primiti. Neizvjesnost je velika. Po njihovim kriterijima bolje je držati novce, jeftinije je držati novce u banci, kod sebe u sefu, jer će biti manji gubici nego da ulažu kod mene po 0%. Ili 0%, ili da ulažu negdje gdje mogu izgubiti sve. Izgubitak je 100%. Dakle, ali nama naprosto nema. I to je ono što mi moramo shvatiti. Da mi moramo razvijati, ako želimo biti zemlja koja je u stanju brzo izaći iz krize, mi moramo razvijati fondove visokog rizika. Moramo ih imati kod sebe. I to je
u tom kontekstu sa jednim malim iznosom novca bi trebali djelovati mirovinski fondovi. Ne zato da oni budu nositelji tog segmenta, to nikako, ali da budu oni koji će ohrabriti i strane fondove visokog rizika da počimaju dolaziti u Hrvatsku, da ta kultura, tradicija i znanje krene, šta Ameriku zapravo gura naprijed. Uvijek ih guraju fondovi visokog rizika. Dobro, gospodine Tica, što vi kažete na to? A dobro, ova ekonomska situacija u kojoj se nalazimo gdje je rizik visok i gdje ljudi spremaju stvari likvidnost, prva lekcija o menadžmentu je uvijek kad kreće kriza, osigurati likvidnost, svi će menadžeri početi kimati na to glavom. Nekad, makroekonomski gledajući, nekad mi je čak žao što to učimo ljude, ali to zna nekad produbiti krizu, iako s aspekta poduzeća je uvijek racionalno. Ali u pravilu upravo se događa ovo, dakle, što je guverner opisao, je tipična recesija. Dakle, ljudi odgađaju potrošnju, odgađaju investicije, gomilaju likvidnost na računima u bankama, a s druge strane banke imaju višak sredstava koje ne žele, dakle, uputiti u gospodarstvo jer su rizici i za njih veliki i onda polako vidimo one grafikone koje je pokazio guverner, višak sredstava u bankama, pada BDP, pada aktivnost, pada potrošnja, pada investicije. Ono što se događa ovako visokim rizicima i gdje ja mislim Hrvatska već dugo zaostaje za ostalim zemljama, to su šeme parcijalnih garancija. Dakle, u makroekonomskom smislu ovo čemu pričamo se naziva problem frikcija, a to već duže traje u tranzicijskim zemljama gdje imate višak likvidnosti u bankama, otežano financiranje investicijskih projekata zbog visokog zone rizika i velik broj zemalja u svijetu, čak nedavno je, ja mislim, IMF i napravio komparativnu studiju. Mislim da je to na liniji ovog problema o kojem je gospodin Bago pričao, gdje u pravilu imate velike institucije koje djelomično garantiraju za zajmove kako bi bankama, dakle, smanjili rizik. U razgovoru s bankarima, ja znam recimo iz tržišta nekretnina koje predajem, vrlo često vrijedi sintagma da u krizi kredit može dobiti samo onaj kome kredit ne treba. To je ta provjera rizičnosti. Pozdravite se stvari kolege na fakultetu, ili tako? I ministar, i vi, i profesorica Ivanov. Profesorica Ivanov je na istoj katedri s ministrom. Profesorice, kako vi komentirate ovu temu i kako komentirate ovu polemiku o dvije inovacije u monetarnoj politici? Jedno je digitalna valuta središnje banke, a drugo zeleno centralno bankarstvo koja se pojavila zajedno sa korona krizom. Što vi mislite o tome? Pa prvo bi istakla da tuđi novac je jeftin, ali kad pričamo o tuđem novcu onda ne treba zaboraviti da je u Hrvatskoj preko 90% svih depozita u bankama drži oko 20% svih deponenata. Što hoće reći da je taj novac zapravo koncentriran na vrlo uzak krug i da u tom vrlo uskom krugu se drže visoki iznosi likvidnosti, a nije distribuirano u društvu. Svoj novac je pak s druge strane jako teško zaraditi, a uzimanja kredita i vraćanja duga jasno nema ako ne zaradimo svoj novac. Znači, trebamo se orijentirati na aktivnosti u kojima ćemo moći zaraditi svoj novac. Pa sad tu jedno od inovacija koju ste spomenuli u centralnom bankarstvu, znači priča se naveliko o zelenoj monetarnoj politici, priča se naveliko o zelenom centralnom bankarstvu, što znači da se i neke prudencijalne mjere regulacije banaka bi nastojale usmjeriti u smjeru u kojem bi banke podupirale upravo ovaj zeleni plan Europe i neke nove poslovne aktivnosti na kojima bi se temeljio razvoj zelene ekonomije. Mi u Hrvatskoj možda nemamo toliko problema sa zaštitom okoliša, jer naš okoliš je čist, ali zato bi se mogli daleko više uključiti u proizvodnju, panela, proizvodnju infrastrukture za vjetroelektrane, mi ih nažalost uvozimo. I u tom zelenom europskom planu bojim se da ćemo mi previše isfinancirati uvoz, a premalo da će to biti domaća proizvodnja i izvoz. Pa u tom smjeru i naša centralna banka i druge centralne banke bi recimo mogli biti kupci obveznica poduzeća koji djeluju u okviru zelene ekonomije, kreditirati banke da one dalje kreditiraju poduzeća koja posluju u okviru zelene ekonomije, a to ne mora nužno biti samo industrija, to možda za nas puno važnije može biti u poljoprivredi, u zagrijavanju vode u prehrambenoj industriji, znači kao nekakva dodatna aktivnost uz postojeću industriju
koja bi u većoj mjeri koristila obnovljive izvore energije i jasno u toj priči i sredstva europskih fondova. Znači zapravo udruživanje izvora sredstava i podrška iz različitih segmenata. Hvala vam lijepo za sada. Ministre, tu je spomenut Europski Green Deal kao u stvari glavni izvor sredstava. Hrvatska 22 milijarde, hvale vrijedno, primjerice jedna Slovenija 10 milijardi eura. Sad pitanje je koliko ćemo toga povući i koliko će to što povučemo kroz recimo taj Europski Green Deal otežati situaciju i u stvari povećati hrvatsku uvoznu zavisnost. Ne znam, evo sad spominju se te vjetroelektrane koje proizvode u Njemačkoj i hoćemo mi onda, ne znam, otvarati u Njemačkoj radna mjesta. Dakle, zeleni plan je sam po sebi treba otvoriti jednu novu perspektivu i odnosno novu paradigmu razvoja europskog kontinenta, Europske unije, pa i Hrvatske. I COVID kriza je možda malo te neke planove odgodila, međutim smjer je jednostavno zadan. I ono što nas očekuje je definitivno usmjeravanje najvećeg dijela sredstava u smjeru zelenih tehnologija, odnosno čistih tehnologija, digitalizacije, energetske tranzicije društva ka niskougljičnom društvu. Kakve su šanse u takvim okolnostima? A možemo ih gledati dvojako. Dakle, zeleni plan definitivno daje prednost svim onim zemljama, odnosno pravnim osobama koje su već zakoračile u 4. industrijsku revoluciju, odnosno čija tehnološka rješenja su u ovom trenutku u naprednoj fazi razvoja. Ako bi išli definirati koje su na razini Europe, onda sam siguran da će Skandinavija, Njemačka i još neke zemlje od kreiranja, odnosno oživotvorenja ovakve paradigme imati najviše koristi. S druge strane, zeleni plan... Možda su se zato i osmislili, a? Molim? Možda su se zato i osmislili. Ne bih to rekao. Dakle, to je jednostavna, odlazak u tom smjeru je u konačnici jedna, ja bih rekao, jedan civilizacijski iskorak koji je Europa morala napraviti kako bi i dalje ostala ukupan lider razvijenog svijeta, jel, ne samo ekonomski, već i sagledavajući čitav niz aspekata funkcioniranja cjelokupnog društva, pa i ekološki ukoliko želite. Kako će zeleni plan utjecati na tradicionalne ekonomije, tu će biti dosta šokova. Upravo zbog toga je zapravo rasprava na razini Europske unije dosta intenzivna po tom pitanju. Zemlje čija su gospodarstva oslonjena na tradicionalne industrije, na teške industrije, imat će prije svega ogromne troškove u ovoj tranziciji koja slijedi. Hrvatska se tu nalazi, ja bih rekao, u trećoj skupini zemalja i zapravo u zelenom planu može vidjeti svoju šansu. Naravno, ukoliko mi kao ekonomija budemo dovoljno fleksibilni, dakle mala, otvorena i usto fleksibilna ekonomija je najbolja moguća ekonomija. Švicarska je sjajan primjer. Međutim, i tu imamo određene komparativne prednosti. Jedna prednost je i nedostatak, dakle Hrvatska nema razvijenu tešku industriju, odnosno nema razvijen značajni industrijski potencijal, što govori naše brojke. To je ono na čemu treba raditi, ali raditi na način da to zapravo da rješenja koja se nude i smjer u kojem idemo bude upravo smjer visokih tehnologija, ukoliko je to moguće, uvoza know-howa i zapravo digitalizacije procesa u već postojećim industrijama. To je nešto što nam daje mogućnost da zapravo napravimo uz neke druge pomake nekoliko koraka više, odnosno brže od zemalja koje čija je ekonomska aktivnost zasnovana na tradicionalnim industrijama. Dakle, da li će vraćam se sad na konkretan odgovor na vaše pitanje, da li će naše gospodarstvo biti pogođeno zelenim planom i njegovom primjenom, odnosno da li ćemo izgubiti na konkurentnosti? Ne nužno, zato što ćemo s druge strane i mi biti proaktivni u tom smjeru. Dakle, i da ne postoji država, da nema nikakvu ulogu, privatni sektor jednostavno uvijek reagira odmah na sve što se događa oko njega upravo s ciljem održanja konkurentnosti. Dakle, gospodinu Došenu i AD Plastiku nitko ne treba reći što treba raditi kako bi bili konkurentni. Oni sami istražuju i zapravo uvode nova rješenja. Možda on vama želi reći što vi trebate raditi, da čujemo. To je uvijek dobro došlo. Kad govorimo o državi, naša ideja je tu vrlo jednostavna. Dakle, Ministarstvo gospodarstva u narednom razdoblju upravo u smjeru apsorpcije sredstava iz europskih fondova ići će prije svega na način da ćemo povećavati produktivnost, dakle ulagati u proizvodne procese kompanija, naši grantovi, naša europska sredstva ići će u tom smjeru. Dakle, na tome ćemo inzistirati. Gospodine Došen, što vam treba od države? Kako vam mogu pomoći? Znači, nevezano na korona krizu, o tome smo
nekoliko puta raspravljali. Jedno je opterećenja kroz poreze koje u industriji poduzetnici imaju. Odnosno, kad ja to znam reći, skupa država. Neke aktivnosti su i najavljene i pokrenute. Znači, to je jedna negativna spirala skupe države i male baze koja puni proračun. Zbog toga se ne može industrija rasteretiti. I tu treba jedna, ja bih rekao, hrabrost da se potaknu investicije u industriju koje će onda povećati bazu, koje će omogućiti državi da lakše funkcionira sa svojim rashodima. A u konkretno ovoj situaciji država je reagirala fantastično efikasno. Mislim da još ovu godinu gospodarstvenicima treba pomoći selektivno, znači proporcionalno njihovim teškoćama. Neki modeli su već razrađeni, ali mislim da tu još ima prostora za pomoć gospodarstvu. Kako je on rekao premijer, dvostruko pomaže onaj ko daje odmah, je li tako? Dobro. Ima li pitanje iz publike? Dignite ruku slobodno, da ne moram opet ići na ovaj ruski model dobrovoljaca. Moram, Ajmo do gospodina Usmijanija onda, koji je odnedavno umirovljenik, je li tako? Penzioner. Ajde, ustanite se da vas vidimo. Kako je u penzionerskim danima? Se bavite još biznisom? Da, duboko sam i dalje u tim svim strateškim procesima firme, predsjednik upravnog odbora, znači na 4 sata sam. 4 sata? Da. Penzija dobra? Dobro. Ok. Kako i vam ide u ovoj krizi? Dakle, što se događalo sa farmaceutskom industrijom? Pa evo, mi u prošloj godini smo rasli 15%, u prvih 7 mjeseci 17 skoro posto rastemo, predviđanja su još i propulzivniji rast, spremamo ključne projekte da širimo proizvodnju, širimo razvoj i istraživanje, novi logistički centar, digitaliziramo sve ključne procese i spremamo se zapravo na jedan novi investicijski ciklus. Dakle, vi u stvari sad investirate u ovoj situaciji? Da, spremni smo zapravo projektno za novi iskorak i nove investicije. Dobro. Je li to hrabro? Pa u ovoj fazi još smo projektno i ako bude bilo podrške u financijskoj zajednici, vjerujem da dok izgradimo 2 godine kad krene opće nekakav grace period plus nekakav period vraćanja, mislim da je to pravi trenutak za investicije, zapravo za pripremu investicija. Odlične vijesti ste nam donijeli, hvala vam lijepo. Ja mislim da ovo zasluži jedan veliki pljesak. Apsolutno. Ajmo odmah i do gospodina Viduke iz Altproa. I vama isto, naravno, čestitke na nagradi. 15 godina testiranja da uđete na neko tržište. Jeste sad konačno na konju? Pa dobro, mi smo prije 10 godina imali priliku, ali nažalost naša birokracija odradila s papirima i izgubite 10 godina. Naša birokracija, ne indijska. Pa gledajte, sve te države imaju zahtjeve za takozvane homologacije proizvoda. To svi mi prolazimo, i ovi koji prodaju lijekove i mi koji prodajemo tehničke proizvode. Morate zadovoljiti, mora postojati iz vaše države adekvatna struktura papirologije i to vrlo brze. Jer onda kad se zatvore vrata, onda opet čekate sljedeće cikluse. Mi smo ga sad dočekali. Došla je korona, pružila se prilika i mi smo brzo ušli. Tržište je omanje, jel? Milijarda i koliko? 100 milijuna ljudi? Pa šta god prodavali na takvom tržištu, sigurno je da je dobro. Što vam treba od države? Ajde, to je standardno pitanje koje svima postavljamo. Što vam treba od države? Što vam treba od bankarskog sektora? Što vam treba od ovih ljudi na pozornici? Pa dobro, mi smo jako zadovoljni. Naš izvoz je krenuo kroz suradnju sa HBOR-om, HGK-om, u zadnjih godina HAMAG BICRO je tu izuzetno uključen, tako da mi tu nemamo neke sve predloge koje damo, oni brzo prihvate. Kad bi čitava država funkcionirala kao ove institucije, onda bi izvoz bio daleko veći. Hvala vam lijepa za sada. Izvoznici hvale reakciju vlade. A što vi kažete, gospodine Ticak? Jesu li vladine mjere dobre? Mogu li biti drugačije? Kako ih vi gledate? Pa dobro, ono što govorim od početka, ali dakle, u jednom trenutku, kako sam ja predsjednik savjeta u SDP-u bio tokom kampanje, mi smo stvarno imali dojam da mi vodimo vladu, da vlada samo izvršava ono što mi napišemo i plasiramo u medije. To je tak trajalo 2-3 tjedna, čak su... To vas u stvari treba... Ja sam imao osjećaj stvarno da sam ministar gospodarstva. Sve što sam ja napisao na papir, to je bilo provedeno, ali sa 3-4 tjedna zakašnjenja.
A s druge strane imate situaciju isto tako da je bilo dosta vrludanja, vidim i sad po signalima koje dolaze iz vlade da i dalje nema strateškog cilja koji se treba odraditi u borbi protiv recesije, jer prije 2 tjedna jedan ministar iz vlade rekao da se vrlo brzo sad već u jesen vraćamo na ostvarivanje masterskih kriterija, a danas ministar Ćorić, kao što smo čuli, govori o behavioralnoj financiji, poticanju optimizma, očekivanja, dakle budućem većem očekivanom dohotku i tako dalje. I to su neke dvije, ja mislim, ideje koje su bile kritične točke i što sam ja uočio kao najveće nedostatke u vladinom. Koje stvari sad u ovom trenutku u masterškim kriterijima u Europi? Kad gledamo, ne znam, jednu Italiju recimo ili... Pa predsjednica komisije javno rekla da u nacionalnoj vlade moraju učiniti sve što njihove moći da pomognu gospodarstvu u ovoj krizi. Znači da je Maastricht između redaka suspendiran. Naravno, to ne znači da u srednjem roku nećemo morati postizati maastrichtske kriterije, ali dok traje kriza, dok je pitanje COVID-a otvoreno, prioriteti izgledaju drugačije u kratkom roku. Ministra gospodarstva, jeste li vi slušali ideje ministra gospodarstva u Sjeni ili? Mi smo imali svog čovjeka tamo, tako da su nam dojavljivali unaprijed što će domisliti i onda smo to pokušavali provesti čim prije moguće. To je kao tajna velika koalicija onda. Izašli smo iz predizborne kampanje pa možemo otići korak dalje. Dakle, optimizam, odnosno realno utemeljen optimizam nije ni u kakvoj konfrontaciji sa fiskalnom disciplinom i to je nešto što trebamo jasno dati do znanja, niti teorijski, a onda niti praktično. Jasno ću ovdje poručiti da je Vladi Republike Hrvatske u ovom trenutku, a i srednjoročno, neovisno o našim ciljevima, naš strateški cilj doista jeste ulazak u eurozonu, jer hrvatskom gospodarstvu nosi čitav niz dobiti, odnosno čitav niz dobrih stvari. Naš kratkoročni i srednjoročni cilj je prije svega zaposlenost, odnosno životni standard naših ljudi. I govoriti u kontekstu 2020. godine o fiskalnoj disciplini niti za jednu članicu Europske unije nije bilo moguće. Ja mislim da ne postoji ni jedna zemlja u ovom trenutku u Europi čiji makroekonomski pokazatelji svi su unutar maastrichtskih kriterija. Dakle, oni su u ovom trenutku stavljeni ad acta i to je detalj u kojem ću se složiti s gospodinom Ticom, no u jednom trenutku će se zemlje, pa tako i Hrvatska, sigurno vraćati u neke normalne okvire ovog novog normalnog, a to znači funkcioniranje koje samo po sebi je održivo. Fiskalni kapacitet svake zemlje članice i eurozone, a kamoli zemalja van eurozone je ograničen, on nije beskonačan i u tom kontekstu treba promišljati ukupnu makroekonomsku politiku. Dakle, zaposlenost i životni standard, naravno paralelno s tim optimizam, jer bez tog nema ništa. Pesimizam nas neće donijeti nikuda. Ja nisam čuo za problem koji je riješen potpunom apatijom i pesimizmom. To jednostavno nije moguće. Dobro, dakle, vedrina i optimizam nose nas dalje. Mi idemo prema kraju ovog našeg razgovora. Ministar nas mora napustiti za nekih 7-8 minuta, pa idemo prema završnim riječima. Guverneru, vi ste otvorili ovu panel raspravu, pa ćete onda i zaključiti prvi u nizu. Dakle, jeste li na kraju, da ponovim pitanje, optimist i što nas čeka i hoće li stvarno te 2 godine biti vrijeme kada bi se trebali vratiti na kolosijek i u predkrizno razdoblje? Pa, gledajte, optimizam, pesimizam, to je vrlo relativna stvar. Znate, kako je rekao Andrić kad su ga pitali šta je revolucija, kaže, vrlo relativno, zavite s koje strane barikade se nalazite. Tako i ovo, ako vi vjerujete da će biti loše, onda sam ja za vas optimist. Ako vjerujete da će biti super, onda sam možda i pesimist. Ja sam realist u biti, ja vam kažem ono što ja mislim da je najvjerojatniji ishod, to uvijek radim. Znači, to sam uvijek radio i uvijek ću raditi. Prema tome, ja mislim da ovo što ja iznosim je najbolji mogući u ovom trenutku iz podataka kojima mi raspolažemo, ocjena stanja i predviđanje onoga što će se dogoditi. Zadnje vrijeme vidio sam sad nakon ljeta su me počeli svi zvati optimistom, to znači da je se stvorila nekakva u društvu očito atmosfera u kojoj ljudi očekuju da će biti znatno lošiji od ovog što sam ja pričao da će biti.
Ali ja to ne vjerujem u ovom trenutku. Možda me razuvjere podaci kasnije. Jednostavno vidim ovo što vam pričam. Prema tome vidim znači, snažan oporavak u industriji i građevinarstvu. Vidim snažan pad u uslugama koji će biti manji nego što smo ga očekivali na proljeće. Vidim snažan rast iduće godine od oko 6% BDP-a i vidim dosizanje razine BDP-a koju smo imali 2019. godine u 2022. godine. To je ono što ja najbolje u ovom trenutku mogu vidjeti. Sad je li to optimizam ili pesimizam, to vi ocijenite. Dobro, profesorica Ivanov, što vi očekujete i može li hrvatsko gospodarstvo preživjeti još jedan lockdown kakav smo primjerice doživjeli u ožujku mjesecu? Ne daj Bože da brojke krenu dramatično rasti sa početkom nove školske godine s jeseni. Smijemo li uopće dopustiti da se tako nešto dogodi? Apsolutno ne može preživjeti novo zaključavanje ekonomije. Ja bi evo ovu priliku iskoristila reći i to da mi smo još uvijek dobrim dijelom zaključani, znači nismo se mi posve otključali, a jedan segment koji nas poprilično znade dovoditi u stanje zaključanosti su samoizolacije. Pa bi u Hrvatskoj kao i drugdje trebalo razmisliti koliko su zapravo odlasci mnogih ljudi u samoizolaciji opravdani, a koliko nisu, koliko se ta razdoblja samoizolacije mogu skratiti jer većina se neće razboliti i niti je zarazna dok nema nikakve simptome, jer nažalost to snose i građani kroz niže prihode, ali isto tako to osjećaju i poduzeća i poslovna aktivnost i nadam se da će se to jednostavno ublažiti jer sa koronom ćemo se morati naučiti živjeti. Da, postoje neke države koje imaju razdoblje od 10 dana, neki čak predlažu 7 dana, naravno do zaraze je znalo doći nakon 12-13 dana nakon inicijalnog kontakta. Ministre, što vi na to kažete i vaša zaključna riječ? Pa to je epidemiološko pitanje i doista ne mogu o tome suditi. Ono što definitivno, čemu se nadamo zapravo i sa zanimanjem pratimo i razvoj cjepiva na svjetskoj, na globalnoj razini, ako sam dobro upoznat sa tim trendovima, odnosno sa trenutnim stanjem, postoji nekoliko proizvođača čija istraživanja su u trećoj kliničkoj fazi ispitivanja i u sljedećih nekoliko mjeseci će vrlo vjerojatno ćemo znati rezultate tih istraživanja i znaćemo koja od tih cjepiva idu u masovnu proizvodnju. Tek iznalaženjem cjepiva riješit će se dio problema, odnosno dobar dio problema, barem po mom razumijevanju cijele situacije. A što se tiče lockdowna, tu ću se složiti sa profesoricom Ivanov, zaključavanje ekonomije naše, ali i europske, značilo bi vrlo vjerojatno za čitav niz zemalja probleme iz kojih bi se izvlačili čitav niz godina. Gospodine Tica, vaša zaključna? Pa slična stvar, nisam epidemiolog, ali u pravilu ono što pokazuje iskustva ostalih zemalja, to je sada razvidno da se epidemija može obuzdati uz puno manje troškove za gospodarstvo i mislim da mi svi zajedno, dakle nosioci politike, ali svi građani i društvo i mi danas ovdje moramo poduzeti sve što u našoj moći da usporimo širenje tog virusa i to je najbolja politika koju možemo sada trenutno doprinijeti rastu gospodarstva. Gospodine Došen, bili automobili na motore s unutarnjim sagorijevanjem, bili električni, uvijek trebaju, ne znam, štozdemfer, prednji odbojnik, ili tako? Dakle, za vas će posla biti. Pa pojednostavljamo to, da. Slažem se. Ja ću sad potrebiti guvernerovu riječ. Znači, naš posao je da objektiviziramo okolnosti u kojima radimo. Znači, svi projekti, a to je sada preko 57, pored serijske proizvodnje, se odvijaju u skladu sa rokovima. Znači, naši kupci, veliki proizvođači automobila, nisu zastali, imali smo jedan fazni pomak od 3 mjeseca i sve ostalo je, odvija se u skladu sa ugovorima, šta nama daje razloga za jedan umjereni optimizam. Hvala vam lijepa i vaša je zaključna, domaćine. Hvala lijepo. Ja bih se prvo osvrnuo na ovu priču o lockdownu. Ja bih molio da nam bude svima jasno da je lockdown prošlo svršeno vrijeme. Naime, mi smo u zaključavanje ušli ne samo Hrvatska, nego i cijeli svijet kao posljedica činjenice da se o virusu COVID-19 nije znalo ništa. Bili su veliki strahovi
U međuvremenu su se mnoge stvari otkrile i saznalo se kako i na koji način se može na neka vrsta suživota sa virusom osigurati. Prema tom, važno je ne potencirati strah kod ljudi da ćemo doći ponovo u zaključavanje, jer nećemo doći. Svaka zemlja i svaki političar, svaka politička opcija koja je na vlasti će napraviti sve da to izbjegne. Jer će inače imati ogromnu reakciju javnosti, opće javnosti, a i političke isto tako. Dakle, o covidu, odnosno o zaključavanju, toliko. Što se tiče tog zaključavanja, ono za Hrvatsku ima još jednu negativnu implikaciju, a to je da se ponovo vraćamo u socijalizam, da je država ta koja će nam sve osigurati, pa će nam država pomoć i u svemu, pa uključivo i u zaključavanju i tako dalje i tako dalje. Država treba osigurati stabilnost i to naplatiti kroz poreze, a mi sami sebi moramo pomoći u okvirima zakona, propisa i naše intuicija i naših ideja kako i na koji način raditi. I to je bitno, jer samo to širi onaj optimizam, objektivni optimizam. Sve ostalo, ili pesimizam ili neobjektivni optimizam, su loši, štetni su za društvo i štetni su općenito za razvoj Hrvatske kao takve. Dakle, ja vjerujem da ćemo mi iznaći snage, da postanemo svjesni da zaključavanja više neće biti, a COVID će trajati, da ćemo mi sami postati svjesni da samo sebi mi možemo pomoći, a da će nam država sa svojom stabilnošću i sa svim što nam osigurava to na neki način opskrbiti nas, odnosno osigurati. I zadnje, ja bih se htio zahvaliti svima vama, htio bih se zahvaliti svima koji su nominirani. Osobno mislim da je velika stvar u ovim uvjetima biti nominiran. Zahvaljujem se i profesorici Ivanov koja je vrlo predano sa svojim timom za ocjenjivanje firmi koje bi trebale biti nagrađene. Tako jedan stručan, kvalitetan posao obavila da to stvarno mene fascinira i zahvaljujem se posebno svima onim nagrađenim, jer oni su istinska perjanica hrvatskog gospodarstva. Nije to samo ove godine, obratite pozornost na sve koji su do sad nagrađivani, vidjet ćete da su oni koji su nagrađivani danas su bili značajni prije 5 godina i nešto dalje, da se pojavljuju i neki koji prije 5 godina nisu bili poznati kao Infobip, ali će biti značajni u sljedećih 5 godina. Dakle, hrvatski izvoznici i Zlatni ključ prepoznaju stvarne vrijednosti. Ja se zato zahvaljujem svima koji su u tom sudjelovali. Hvala vam lijepa, dame i gospodo, bili su to Darinko Bago, Marinko Došen, Josip Tica, Marijana Ivanov, Tomislav Ćorić, Boris Vujčić, zaslužuju jedan veliki pljesak. Hvala i vama svima koji ste ostali do kraja. I evo, s ovim optimističnim razmišljanjima zaključujemo konvenciju hrvatskih izvoznika. Eto, prilike i za neformalni dio druženja. Hvala lijepa i doviđenja.